Posjetite ovu knjižnicu i sigurno ćete pronaći nešto za sebe.
kada bi se mala stena u formi predstava u mojom tomi sa gostom pati. Predstavu možete pogledati 20.11. u 12 sati u kratkote Patriatik. Kada bi se zar piti gostom 20.11. u formi predstavu društva predstava u mojom tomi u muzeju grada Rijeke možete pogledati iluzbu lumina objekata i instalacija, te bolje upoznati glagolice. Ova izložba traje do subote 26.11. Gradsko kazalište Lutaka Split spremilo je novu predstavu Prašnjava. 2 milijuna ove predstave male muzeje koje sa svojim prijateljima živi u starom i kamikom sa Abadom. Filmoljupcima preporučujete da ovoga tjedna posjeti kino i pogledaju film Sles malog pingvina 2. Ovo je nastavak večera i rasprstane pice o pingvinima. Dragi klinci, u 2011. u 10 sati osjetite energetsko sedam godina, gdje se održava događaj humanitarnog karaktera pod nazivom u susred s djelom. Sjeća vas humanog zabrade raznih razdobnih zbogom energresa. Ali posle se pobrinuti ovdje smijeći s odnih ajka i zmrt. Svi ste dobro došli, a ulaz je besplatan. Iz morskog svijeta. Jeste li znali da je plaveći kit najveća životinja koja je nikad živjela na zemlji? Zenka te vrste naraste do 30 metara duljine i može kretiti čak do 130 tona. Ako nisi da imaš neki talent ili vještinu koju bi ti pokazala,